Nalazimo se ispred Ekspro drva koja je nova lokacija festivala Porto Etno. Ove godine smo ovdje, imamo puno veći prostora, isto tako imamo i puno veći program. Znači program se odvija 2 dana, petak i subota. I osim što imamo glazbeni program, imamo i gastronomski program, imamo ugostiteljsku školu koji su spremali različita jela, kombinacije nekakve domaće kuhinje sa nekakvim kuhinjama iz cijeloga svijeta, a imamo isto tako pripadnike nacionalnih manjina koji kuhaju zapravo neke njihove recepte njihovih bakana. Bio je full veliki red za hranu, tako da nismo na kraju uspjeli ništa kupiti, ali smo uspjeli probati malo i bilo je fakat raznovrsne hrane i bilo je super. Od hrane mi se najviše svidjelo slatko. Isto tako imamo bogati folklorni program i imamo program za djecu, zato ovdje tu danas imamo sve generacije, što nam je posebno drago jer na malo festivala možete vidjeti djecu, roditelje i njihove bake i djedove. Koncept festivala je zaista jedinstven, ne samo zato što spajamo gastronomiju i glazbu na ovaj način, nego zato što postoji i Porto Etno orkestar, znači festivalski orkestar koji djeluje u okviru ovog festivala, koji je nastao za potrebe ovog festivala i mi u Porto Etno orkestru ugošćujemo glazbenike koji dolaze iz raznih dijelova svijeta da sviraju ovdje s nama u Rijeci, znači stvaramo neku novu glazbu zajedno sa njima, neke nove suradnje. I'm Jennifer Cabrera Fernandez, and I'm from Mexico, and this is my first time here in Croatia, and I'm very, very happy to be here in Rijeka to enjoy and to join this amazing orchestra. A colleague of mine, she's also singing, the Brazilian girl, fantastic, and I would like really to hear each artist is here because I believe the choice of the artist and the program, it is just wonderful. Mislim da je današnji program zanimljiv ljudima koji nisu pratili Porto Etno od početka. Danas očekujemo urnebesnu završnicu i mislim da je manifestacija koja je odlična i nadam se da će se nastaviti.